Poštovanje, pozdravljam vas sa srca. Ja sam predsjednik udruge, naše braniteljske udruge 151. Samoborske brigade, Samobora i Svete Nedelje. Znači, mi smo okupljali cijele ta dva grada sada, a nekada to bio sve samo jedan grad. Ovdje su naši prostori, zato ću vam vrlo kratko reći, naši prostori braniteljskih udruga koje vidite ovdje na pločama, znači od udruge roditelja, koji naši poginuli suboraca, onda udruga Časnički zbor, udruga HVIDRA i naša udruga 151. Samoborska brigada. Tu su i ostale neke civilne udruge koje su zajedno u ovom jednoj zgradi, a nalazite se u prostoru bivše vojarne Taborec. Više vojarne Taborec ili kako se nekad prije zvala 7 sekretara Skoja. Ovdje je bunker, bunker je prostor za mlade i zato upravo spajamo prostor za mlade i naša braniteljska stara populacija, jel? Da budemo svi i ovdje jednoj cilini. Sad ćemo proći ovdje kroz našu fotogaleriju, znači fotografije naših ratnih suboraca, prijatelja, vaših stričeva, deda, očeva, ne znam koje, vi ste mlađa generacija, možda neko je ovako mojih godina, vaš tata, ili ostalih, recimo, znači, vaše susjede koje ćete možda prepoznati, tako dalje. Imate fotografije i rata od 91. 92. naših bolesnih, naši ljudi u bolnicama, direktni neposredni tereni, vidjet ćete, znači, sva ona sela koje smo oslobađali tamo od početka do kraja i na kraju ćete vidjeti našu slavnu 95. godinu pobjeda Oluja i povratak nas branitelja doma. Naš program nije samo briga o našim bolesnima, odlasku na sahrane naših pripadnika, odavanje počasti digniteta, paljenje svijeća, polaganje vijenaca, komemoracije. Naša je briga jedna od velikih edukacija školske djece, gdje ste vi sada ovdje. Kroz naš program je u peta godina, peta generacija prolazi Samobora, grada Samobora i grada Svete Nedelje, upravo na edukaciji školske djece. Istina o Domovinskom ratu pod nazivom Da se ne zaboravi. Sve vas najsrdačnije pozdravljam. Prvo da se predstavim, ja sam pukovnik Adolf Par, ratni zapovjednik Samoborske brigade. Inače smo najprije bili 8., a posle smo imenovani 151. Samoborska brigada.
da bi odali počast svim braniteljima koji su poginuli na ovoj bojišnici, gradonačelnik Samobora, gospodin Filipec i ja obilazili smo županije i gradove sa područja Bjelovarsko-Bilogorske, Koprivničko-Križevačke i Sisačko-Moslavačke županije, da bi pridobili suglasnost da cijelu tu aktivnost obilježimo sa jednim spomen obilježjem koje smo započeli graditi 2009. godine. Ovdje su prvo postavljeni prvih 5 stečaka, prvo Bjelovar, Sveta Nedelja, Samobor, Dugo Selo i Vrbovec. To je bilo 2009. i otvorenje kad je grad Samobor kao investitor napravio kompletno ove, uredio ovaj prostor i na taj način obilježio za naše poginule. Nama su se naknadnih godina pridružili odmah 2012. godine Tigrovi. Tu prvi ovaj lijevi stečak krajini, oni imaju na svom stečku obilježeno 120 tigrova koji su poginuli na bojišnici Novljanskoj tijekom Domovinskog rata od 1991. do 1995. Nakon toga su još se priključili Koprivničko-Križevačka, grad Kutina, grad Novska. Prema tome ovdje možete vidjeti spomen obilježja gdje su uklesana 302 imena, a grad Novska još ima potrebu da obilježi na svom stečku određena imena koja još nisu unutra evidentirana, a ima ih kao pripadnike HOS-a na ovoj ploči dole gdje ste ih vidjeli, jer su to bojovnici koji su ušli u postrojbu HOS-a, ali su poginuli u sastavu 125. Novljanske brigade. Prema tome, njihova imena će se naći na jednom od stečaka ili Novske ili nekog novog stečka. Da bi vidjeli kompletno biografije i fotografije svih tih mladića koji su tu poginuli, to možete kroz svoje mobitele, ako imate aplikaciju QR koda, koja je prikazana ovdje na čelu ovog podesta, očitati 337 imena svih poginulih mladića koji su bili uzrasta od 18 do 25. godine, koji su poginuli tijekom Domovinskog rata 1991-1995. Thank you.
Poštovani učenici i učenice, uvažene profesorice i profesori, poštovani predstavnici gradova i udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Srdačno vas pozdravljam ispred naše udruge Hrvatskih branitelja 151. Samoborske brigade, te vam se zahvaljujem na ovakvom odazivu. Na kraju našeg edukativnog ciklusa o Domovinskom ratu uspjeli smo zahvaljujući Ministarstvu Hrvatskih branitelja, Zagrebačkoj županiji te gradovima Samoboru i Svetoj Nedelji organizirati sad povijesti u prirodi na ovoj lokaciji Trokut kod grada Novske. Dana 29.10.1991. godine započela je oslobodilačka operacija pod nazivom Orkan 91 na cijeloj Novljanskoj bojišnici, a po zapovjedi glavnog stožera Hrvatske vojske i pod zapovjedništvom operativne grupe Posavina i generala Rudija Stipčića. Toga dana je na prvoj crti bojišnice svoj mladi život na oltar domovine položilo 28 hrvatskih vitezova. Na ovoj lokaciji Trokut iz Samoborske brigade toga jutra poginuli su Rajko Turk, Davor Kelemen, Vlado Ivčić, Krešo Purić i Zlatko Šabarić. Koja ste mjesta pogibije i vidjeli? Sa ciljem da se njihova žrtva ne zaboravi, naša je udruga pokrenula inicijativu za izgradnju ovog spomen obilježja. Molim vas da u znak sjećanja na njihovu žrtvu odamo počast minutom šutnje. Neka im je laka ova hrvatska gruda koju su toliko voljeli i slava im. Drago nam je da su sa nama ovdje nazočni predstavnici grada Novske, naših domaćina i to zamjenik gradonačelnika gospodin Siniša Kesić. Ispred grada Samobora pročelnik za društvene djelatnosti gospodin Juro Horvat. S posljednim zadovoljstvom pozdravljam zapovjednika operativne grupe Posavina, gospodina generala Rudija Stipčića. Pozdravljam i samoborskog đakona Petra Galekovića. O tijeku operacije Orkan 91 govorit će nam dr. Jakša Raguš i Hrvatskog instituta za povijest, kojeg također srdačno pozdravljam. A zadovoljstvo mi je naravno i pozdraviti i našeg ratnog zapovjednika, pukovnika Adolfa Para, sa ostalim suborcima. Predlažem da krenemo sa odavanjem počasti paljenjem svijeća, pa molim pukovnika Adolfa Para da krene sa predstavnicima gradova i naravno sa našim generalom. Izvolite. U onim slavnim i teškim vremenima, prije skoro 30 godina, krenuli smo s krunicom oko vrata. Krunica je bila simbol i opstojnosti, i vjere, i nadasve nade. Dala nam je snagu, onda, a nadam se i siguran sam da će nam snagu davati i u buduće.
pa stoga molim ovog časa đakona iz crkve Svete Anastazije da nam se obrati, izreče molitvu i uputi riječ Božju. Draga djeco, prije svega, evo, želio bi se baš danas vama malo obratiti. Prije svega, ne znam jeste ganuti danas, jer s ovim ovdje svi bi trebali biti ganuti. Ako niste ganuti ovim danas, onda bi se trebali na neki način prisiliti da budemo ganuti. Jer mi danas ovdje jesmo zato što oni koji ovdje danas ovdje nisu, dali su svoje živote za nas. Kad vas netko pita, danas, sutra, možda vaša djeca, tvoj prijatelj, možda sami sebe kad pitamo, tko su bili branitelji, hrvatski branitelji? Branitelji su ljudi koji su od Boga određeni. Pozvani su od Boga, kao što je rekao jedan svećenik na sprovodu jednog branitelja, pozvani poput Mojsija, poput Jošue u Starom Zavjetu, da izvade svoj narod iz ropstva. To su bili hrvatski branitelji. Svaki od nas ovdje ima svoj poziv od Boga. No, zaista su rijetki oni koji imaju snage za odaziv. Branitelji su zaista imali snagu odazvati se tom pozivu. To je bio Božji poziv. Ja osobno sam danas jako ganut. I kad razmišljam što je nagnalo čovjeka da ide braniti svoju domovinu, Boga je nagnao. Njih je Duh Sveti, branitelj, nagnao da brane ono što je njima bilo sveto i što bi danas i nama trebalo biti sveto. Imajmo taj osjećaj uvijek u srcu. To je naš identitet. A za sve one koji su ovdje ostavili svoje živote i za sve poginule branitelje, uputit ćemo Bogu svoju molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, kod Tebe svaki smrtni stvor živi. Za Tebe naše tijelo smrću ne propada, već se na bolje mijenja. Smjerno Te molimo za duše svih poginulih hrvatskih branitelja, da ih primiš u krilo svojega prijatelja, praoca Abrahama, da uskrsnu u posljednji dan velikoga suda. A ako su iz ovih smrtnih strana sa sobom ponijeli što god tebi protivno, molimo te da im svojom dobrotom to sve oprostiš. Po Kristu gospodinu našemu. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru Božjemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
zahvaljujem našem đakonu. A mi se nalazimo na prostoru grada Novske, na prostoru gdje smo davnih godina ostavljali sebe. Dozvolite mi da pozovem predstavnika grada Novske, zamjenika gradonačelnika, gospodina Sinišu Kesića, da nam se obrati sa par riječi. Sve vas skupa lijepo pozdravljam, dragi učenici, profesori, predstavnici 151. brigade, posebice ratnog zapovjednika gospodina Adolfa Para. Izuzetna mi je čast što ste danas opet ovdje po peti put na Trokutu, što ste se došli osobno uvjeriti i svjedočiti jednom od najvećih događaja u ranijoj hrvatskoj povijesti. Vjerujem da ste se tokom prošlih dana dobro upoznali u Samoboru sa činjenicama tijekom i razvojem operacije Orkan. Međutim, danas kad ste ovdje osobno i osjetite atmosferu hladne i vlažne jeseni ovdje u Slavoniji, vjerujem da je taj dojam kod vas potpun i da imate nekakve druge osjećaje. Vi ste danas ovdje izašli autobusa na nekakvih 2 sata, vjerujem premrzli, pomalo i ohladili se, ali zamislite svi oni koji su ovdje satima i satima bili u rovovima, borili se, dali ono najvrijednije, a to je svoj život. Oni su na najskuplji način platili slobodu. Šta to znači za građane Novske? Ja sam danas ovdje ispred grada Novske došao još jednom po ne znam koji put zahvaliti svima onima koji su dali ono najvrijednije, a to je svoj život. Svima onima koji su došli iz toplih domova Samobora, Svete Nedelje, Križevaca, Zaprešića, iz ostalih dijelova Hrvatske te 91. godine obranili Novsku. Operacija Orkan kao takva dala je nadu svim stanovnicima grada Novske u mogućnost povratka u svoje domove. Tih dana Novska je bila potpuno iseljena i raseljena, njeni stanovnici, djeca, učenici, upravo oni kakvi ste i vi danas, bili su po školama diljem Lijepe naše Hrvatske, a njihovi roditelji bili su u rovovima. Stoga ja vama svima želim puno osobnog uspjeha u životu. Želim vam da upišete škole i fakultete onakve kakve si želite. Želim da postignete uspjeh i da želim da postanete ljudi koji će živjeti od svog rada. Ali jednog dana, ako ovdje slučajno budete prolazili, ako vas ponovo nanese život, zastanite, dovedite svoju djecu, pokažite im ove spomenike, recite da je ovdje upravo baš ovdje na Trokutu jedan dio vašeg grada, da su ovdje poginuli neki ljudi iz vašeg grada. Prenesite istinu u Domovinskom ratu i kako ovaj program kaže, da se ne zaboravi. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa gospodinu Kesiću na ovim prekrasnim riječima. Nadam se da će vam se urezati. A s nama je naravno i predstavnik grada Samobora, grada koji je bio između ostalog i inicijator uz 151. brigadu da do ovog velebnog spomenika uopće i dođe. Stoga pozivam gospodina Juru Horvata da nam se obrati u ime grada Samobora. Evo na kraju ovog edukativnog projekta pod nazivom Da se ne zaboravi, posebno mi je pripala čast da vas sve pozdravim u ime Gradske uprave grada Samobora i u svoje osobno ime. Da posebno pozdravljam i organizatore, članove udruge 151. Samoborske brigade i posebno da pozdravim prvog ratnog zapovjednika gospodina Adolfa Para. Zahvaljujem vam što držite do digniteta Domovinskog rata, da se doista ne zaboravi da je rat bio domovinski, da je rat bio obrambeni i da se Samobor branio ovdje u zapadnoj Slavoniji. Nadam se da će ovaj projekt saživjeti i da će i sljedeće generacije učiti o najnovoj hrvatskoj povijesti. Zahvaljujem se i doktoru znanosti gospodinu Ragožu, zahvaljujem se na lijepim riječima našem đakonu i zahvaljujem se i domaćinu, zamjeniku gradonačelnika grada Novske. Vidimo se do godine. Hvala lijepa.
Hvala lijepa gospodinu Horvatu. A sada, iako ste ga već svi upoznali, no dozvolimo jednom sudioniku ovog tu područja, zapovjedniku jedne skupine, neću reći velike skupine, ljudi koji su krenuli tog 29. u proboj ovdje, da emotivno, kako on obično zna, prenese dio svojih razmišljanja, svojih sjećanja. Gospodin Franjo Horvat. Hvala Mario. Možda bi ja mogao ovo i bez mikrofona, jer dosta glasno govorim, ali evo ga, mislim da mogu ostati kod mikrofona, nema veze. Draga djeco, još jedanput vam zajedno s vašim profesorima hvala na dolasku. Ja mislim da neću oduljiti, ali evo ga, barem da vam prenesem jedan dio. Kao malo stariji u to vrijeme od ostalih 19, 20 i 25 godišnjaka, čovjek sa nekakvim životnim iskustvom, kod prijema zadatka večer prije, znači 28. ja sam shvaćao da je ovo dosta teško, jako teško izvedivo u ovom dijelu, kao što vidite. Kao što vidite kakve su to šumetine. Ako pogledate oko sebe, onda ćete vidjeti drva, pogotovo borovina, bukve i slično. Nijedan nema samo jedan vrh, ima i dva ili tri. Zašto? Tih godina bili su oštećeni sa granatiranjem. Svakodnevno smo mi u Novom Grabovcu dobivali 100, 200 ili 300 granata minobacački ili možda čak u Kozarici i Tenkovski. Znači, po prijemu zadatka 29. ujutro u samo svitanje zore naša samoborska taktička grupa, ja ju slažem u zid i jednostavno govorim im o zapovjednicima, u zadaći koje smo dobili. Dobili smo zadaću na ovom dostignutom području, zauzmemo položaje i sačuvamo zauzeto. Međutim, želje su jedno, a stvarnost je drugo. Razmišljamo o običnim stvarima, znate, znamo da se svi nećemo vratiti živi, a niti čitavi. Jer evo, upravo iz naše taktičke grupe petorica ljudi je poginulo, 7 ili 9 je bilo ranjeno, neki čak nisu bili sa lakšim ranama ni evidentirani. Razmišljate o tome ko će nositi vašu jaknu ako se vi ne vratite, razmišljate o tome što ste još dobroga mogli učiniti prema svojim bližnjima. Milion stvari vam prostruji kroz glavu, ali to je jedno. I kad počinje akcija, prestaje to razmišljanje, prestaje strah, samo je briga o svojem prvom domene. Postoji briga o ljudima koje vodiš praktički u smrt. Znači, samo nam je bilo na misli što bolje izvesti, što smanje žrtava. Krenuli smo iz Novog Grabovca prema ovom dijelu Trokuta, jedan dio išao prema selu Bajer. Zadnji popis je bio ispod jedne padine kod Novog Grabovca, pisano sve rukom na koljenu da vidiš ko je s ljudima, od ljudi s tobom, ne daj Bože kakav će spisak biti kasnije. Tom spisku samo je dodano sa strane poginuo ili ranjen. Jeziv spisak, moram vam reći, i dan danas kad ga pogledam, nije mi pri duši baš drago. Ali opet zahvaljujem dragom Bogu i još nekim okolnostima i majki Božji i našoj krunici, što je to ipak bilo što manje i sa što boljim uspjehom. Izvlačili smo se kasnije, a o boju za Trokut i Orkanu 91, puno više će vam pričati naš profesor znanosti Jakša Raguš, a slušali ste ga već prije i u bunkeru, pa
onda ja sada ako krenem u još neke detalje, verovatno će me preuzeti emocije, a to ne bi želio da čujete. Hvala vam na spontanom pljesku. Hvala lijepa gospodinu Franji Horvatu na ovim emotivnim riječima. A sada mi je posebno zadovoljstvo i ugoda najaviti govornika, jednoga od prvih, jednoga od najjačih zapovjednika operativne grupe Posavina, gospodina generala Rudija Stipčića. Poštovani učenici, učenice i profesori, dragi prijatelji, dragi suborci, eto, pripala mi je čast da se i ja vama obratim. Nekad ima jedna poslovica koja govori o tome da ništa nije predugačko ako se dobro skrati, pa ćemo i mi ovaj naš govor malo skratiti. Ja sam zapovjednik operativne grupe Posavina, ovaj plan ovdje sam ja smislio i odavde je krenulo oslobađanje zapadne Slavonije. 29. listopada, početak operacije, napadne oslobodilačke operacije Orkan 91, omogućio je našim susjedima sjevernim da krenu i oni u napad dva dana iza nas. U razdoblju od 29. listopada do 3. siječnja 1992. godine na ovom prostoru oslobođeno je 2500 četvornih kilometara zapadne Slavonije, 79% od okupiranog teritorija. O tome svjedoči i ploča ugrađena u spomeniku pobjede 95. u Kninu, gdje piše Orkan, Otkos, Papuk, krajem 1991. godine oslobodili su 2200 četvornih kilometara. Ja sam ponosan što sam mogao zapovjedati takvom jednom postrojbom kao što je bila i Samoborska brigada, a tim prije što sam dosta svog života proveo u Samoboru i mnoge od tih dječaka koji su poginuli osobno sam poznao. Hvala vam na pažnji i budite dobri učenici. Poštovani gospodine generale, ako je vama bila čast zapovijedati, nama je bila čast izvršavati, a još nam je veća čast što ste danas s nama. Hvala vam na tome. I eto na kraju, da onaj koji je započeo, da tako kažemo, i završi ovaj sat povijesti. Profesor doktor scijencije Jakša Raguš, koji vam je održao predavanja u bunkeru takozvanom, završit će i ovaj sat povijesti ovdje. Profesore, izvolite. Ja sve vas lijepo pozdravljam, neću dugo zadržavati. Vidim ja da je pošla padati temperatura osjetno, a i vi morate natrag u Samobor. Uglavnom, mi smo danas ovdje da bi se prisjetili početka napadne operacije Orkan 91, koja je počela na dan prije 28 godina, znači 29. listopada 91. godine i završila je 3. siječnja 92. godine. Kao što smo prije pokazivali na kartama u bunkeru, ta operacija se odvijala u tri smjera, prema dolini Save, od grada Novske prema Okučanima i ovdje gdje smo mi sada, to je treći smjer, znači koji je počeo iz smjera ove šume. Borbena djelovanja su počela nekakvih 200 metara, otprilike gdje smo mi danas, i na prostoru gdje ste vi sada i gdje ovaj spomenik, pa do ostataka motela Trokut je bilo bojište gdje su djelovali, znači, pripadnici Samoborske brigade, 105. Bjelovarske brigade i pripadnici postrojbe Strasera. Na taj dan je poginulo 28 pripadnika Hrvatske vojske i obrambenih snaga, ranjeno ih je oko 80, a na ovom potezu od motela Trokut pa cestom kojom smo mi došli je poginulo 12 hrvatskih vojnika. Od toga ih je, znači, 5 poginulo na širem prostoru motela Trokut. Svi su bili iz sastava Samoborske brigade. Za selo Bajer je poginuo jedan pripadnik 105. Bjelovarske,
a malo niže, neki par stotina metara uz cestu, je bilo uništeno borbeno oklopno vozilo u kojem je poginulo 6 pripadnika 105. Bjelovarske brigade. Zahvaljujući njihovoj žrtvi, ne samo znači na ovom smjeru 12, nego i svih smjerova djelovanja, razbijeni su srpski položaj na prostoru zapadne Slavonije i omogućeno je da se u nastavku tijekom idućih mjeseci oslobodi veliki dio teritorija zapadne Slavonije i stabilizira bojišnica u Republici Hrvatskoj na ovom smjeru. Evo toliko, zahvaljujem na pozornosti. Već smo bili čuli o ovome na bunkeru, pa ne želim vas dalje zadržavati. Hvala. Evo, dragi prijatelji, zahvaljujem vam na strpljenju. Želim vam u ime 151. Samoborske brigade da vi u svojim životima nikad ne morate dignuti niti jedan ovakav spomenik. Spomenik je kamen, a pravi spomenik ste vi. Vi koji ćete nastaviti ovo što smo mi započeli. Neka vas prema vašim kućama čuva dragi Bog, budite mi zdravi i nemojte zaboraviti Trokut. Živjeli. Molim vas još samo pažnje, malo, jer ja osjećam potrebu kao voditelj ovog projekta. Ja znam da Mariju upadam u protokol, ali jednostavno srce mi ne da mira i želio bi se zahvaliti svim koji su mi pomogli da ovo izvedemo onako kako treba. I dragom Bogu i majki Božji koji nas prati. Želim tako zahvaliti Adolfu Paru koji je idejni začetnik ovoga. Želim zahvaliti Vesni Vrančić, našoj tajnici, našoj Katici za sve. Ja ne bi to mogao, vjerujte mi, sam nikako. Želim zahvaliti profesorima, jer vi profesori, neki od vas, se posebno ističete, želite da ovaj projekat ide i želite da ga nastavimo. I sve ono što vi trebate negdje u svojem tražite, mi ćemo vam izaći u susret. I ono što imate od projekata, tražite Vesna i svi mi ćemo vam pomoći. Ja znam da vam sad malo oduzimam dragocjeno vrijeme, ali mislim da ništa nije izgubljeno ako vam velim ono što mi na srcu leži. Zahvaljujem se i profesoru Jakši Ragužu, kao i našem generalu, koji je zapovjedio ovu akciju i dao nam priliku da budemo prvi u oslobodilačkim akcijama za oslobođenje Hrvatske.